I grad Bjelovar je ušao u ITU mehanizam Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Za ukupno 14 razvojnih projekata tome je gradu namijenjeno 22 milijuna eura, odnosno nešto više od 160 milijuna kuna, istaknuo je na jučerašnjoj medijskoj konferenciji bjelovarski gradonačelnik. ITU nam je već odobren, dakle 150 milijuna kuna otprilike za ITU mehanizam, imamo isto tako velike infrastrukturne projekte u komunalnoj infrastrukturi. Pa je tako samo za financiranje iz ITU mehanizma planirano niz projekata na području grada i četiriju okolnih općina, Veliko Trojstvo, Štefanje, Kapela i Rovišće. Uz ostalo, digitalno-inovacijski centar, poslovni inkubator, razvojni centar Rovišće, opremanje studentskog doma, rekonstrukcija i opremanje sportskog centra Gudovac, uređenje i obnova dječjih igrališta. Plus energetske obnove, plus druge vrste obnova javnih zgrada, dakle sve to sadržaj, naravno toplice, zona, geotermalna energija, svi su to projekti koje mi planiramo realizirati u iduće 3-4 godine i vrijedni su preko milijardu kuna, što će biti, rekao bih, najveći investicijski val u povijesti grada Bjelovara. Grad Bjelovar, podsjetio je Hrebak, dobio je i značajna europska sredstva oko 1.300.000 eura za gotovo 3,5 milijuna eura vrijedan projekt izgradnje bušotine za korištenje geotermalne energije. Sa Kraljevinom Norveškom, Islandom i Lihtenštajnom radimo jedan projekt grijanja putem geotermalne energije. Naš cilj je da grad Bjelovar u idućih 10 godina bude u potpunosti energetski neovisan i održiv grad. Tako da idemo i u tom smjeru i sve to treba isfinancirati, sve to treba odraditi, ali ambiciozni smo i ovaj izazov koji je pred nama, mislim da ćemo uspjeti se uhvatiti u koštac s njim. U potpunosti su, kaže, spremni s projektima za financiranje iz nacionalnih i europskih fondova. Dakle, mi imamo u ovom trenutku spremnih i očekujemo da će većina njih biti odobreni, spremnih projekata iz europskih fondova vrijednih preko milijardu kuna. To je strašan novac koji bi se trebao sliti u grad Bjelovar u sljedeće 4 godine. A zadovoljeni i s onime što je realizirano u ovoj godini. Ovo je bilo rekordno punjenje proračuna, dakle naravno opet zbog inflacije, ali naravno su bili troškovi izazov. U svakom slučaju opet mnogobrojni projekti koje smo realizirali, koje ćemo realizirati od najmodernijeg sustava gospodarenja otpada koji je vrijedan preko 100 milijuna kuna koji se u ovom trenutku završava, pa do otvorenja dva nova stadiona u gradu Bjelovaru, dakle malo sporta. Prošle godine je bila kultura, na redu Dom kulture, ove godine je sport. Radovi su upravo u tijeku, 10 milijuna kuna vrijedni na našem korzu. Nakon 20 godina obnovljamo potpunosti i korzo. U završnici je i projektiranje projekta Aglomeracija 2, kojim bi stanovnici naselja u okolici Bjelovara trebali dobiti kanalizaciju.